Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Na početku još jedne emisije Čujte i počujte. Zadar zaovijek, najnovija je pjesma iz repertoara Jure Brkljače s kojom je u vrlo kratko vremena osvojio srca brojnih zaljubljenika u dalmatinsku pjesmu. O tome kako je ova pjesma nastala, ali o svom glazbenom putu u emisiji Čujte i počujte, govori nam Jure Brkljača. Dragi Jure, dobrodošao u Čujte i počujte. Pozdrav svim gledateljima, pozdrav vama. Jesam li u pravu kad sam rekao u najavi da je pjesma u vrlo kratko vremena osvojila srca mnoge publike, mnoge zaljubljenika u dalmatinsku pjesmu? Evo, kako je uopće publika doživjela? Pa, evo, po tim prvim reakcijama jako dobro. Čak je bila i u trendingu na YouTube-u, što znači da je jako puno ljudi vidjelo i reagiralo na nju. Mediji su isto popratili. Jednostavno, evo, takva tematika uvijek dobro odjekne i evo, mogu reći da su Zadrani zadovoljni. To je najvažnije. S onim prvim informacijama. Jer su oni možda malo komplicirani. Da, teško je. Zadar ima jedan ukus u glazbi vrlo određen i znaju što vole. Pogotovo kad se diraš u takvu tematiku, tu nema prostora za kiks. Tako da, dok sam radio ovu pismu, postojala je jedna odgovornost i strah. Mislim, strah u pozitivnom nekom smislu izazova. Ali evo, dobro je prošlo i mogu reći da dosta ljudi koji nisu iz Zadra, iz Dalmacije, su čak prepoznali pismu, osjetili tu neku emociju, a i općenito, evo, ja gdje god putujem, kad me ljudi pitaju od kud si, ja kažem iz Zadra, svi kažu, a to mi je najljepši grad. I eto, očito ljude veže neka lipa uspomena, pa ih ova pisma podsjeća na to. Sad, preskočit ću sad sve malo ovo što sam rekao. Spomenuo si mi prije snimanja emisija. Recimo, mnogi turisti, mnogi Poljaci znaju tvoje pjesme. Nešto oni vole, dakle, u tome. Što je to? A vole Mediteran, vibra mora, to je nešto posebno. Ja uvijek kažem, samo da živiš pored mora, da znaš da je tamo desno, ti bude, bude ti neki dobar osjećaj. More ima tu jednu stvara vibraciju i jednostavno ljudi to osjete. Ljudi se zaljube pored mora, zabavljaju od more, tako da mislim da je zbog toga. Ne slažem se. Mi koji imamo taj blagoslov, reći ću tako, da smo malo bliže moru, to dobro znamo. Ja. Evo, Jure, kako je uopće nastala pjesma Zadar zaovijek? Zašto je Zadar zaovijek? Pa evo, nastala je, već dugo je u meni bila potreba. Kažem, nije mi prvi put da pivam nešto vezano za grad. Evo, bila je tu pisma Campo Castello, koja piva u mom kvartu, pa je bila pisma Arsenal sa Grdovićem i Lokinom. Ali imao sam potrebu napraviti nešto onako klasično, baš zadarski, koja će biti takvog melosa, aranžmana i teksta. I dugo je već ta ideja postojala u meni. I potreba, jer smatram da ko pjevač, ko umjetnik, kantautor, bi treba se možda izraziti i na taj način čuvati nekako ljubav prema gradu, prema domovini, kako god. Pogotovo što danas mladi su se svi okrenuli nekom svjetskom, evropskom stilu. Ja smatram da mi trebamo zadržati tu neku autentičnost i ono što je naše. Jeli? I baš kako kaže stih, ja sam čovjek koji zna gdje mi duša pripada. Smatram da evo, čovjek uvijek mora znati odakle dolazi, da je to jako bitno. Jeli? Pa eto, od tud je ta neka moja potreba i moj način razmišljanja, a samo nastajanje pisme je bilo inspirirano onaj klik kad se dogodio, ja sam išao na trajekt i u Zadru u Luci je stajao mural Naša rana i lik. I ja sam odmah dobio tu melodiju Naša rana i lik, Zadar zauvijek. I tako je nastalo, onda sam došao u studio i već sam ja lagano tu melodiju razrađiva. I kad sam se sastao sa Dinom Petrićem, koji mi je prijatelj dugogodišnji, i onda zajedno smo razgovarali o tom tekstu i on jako dobro pozna Zadar. Ja mogu reći da sam njega već pripremao na to da mi pomogne i objašnjava mu kakav je vibe u Zadru, što ljudi vole, koja muzika se sluša. I on je to jako dobro shvatio. Dino je blizu tu opet nekako, nije on daleko. Dino je na Hvaru, ali to je to, Dalmacija. I uglavnom, pisma je nastala jako brzo, to je nama išlo glatko i na kraju nekako, ajmo, imali smo pismo, ali refren je još falio onaj, kako bi rekao, udarna igla je pa falila u refrenu. I evo, ja sam bio na ručku sa Miroslavom Rusom, koji je isto ono veliki hitmaker s kojim ja surađujem, i objasnio sam mu isto situaciju. On je rekao da mu se sviđa ta pisma i bili smo na ručku i rekao sam, fali mi nešto u ovom refrenu još, i onda je on odmah ispalio te neke riječi. I eto, tako je zapravo sve nastalo. Drago mi je ovo što si spomenuo,
dosta se naših autora luče na taj jedan, ajmo ga nazva zapadnjački stil, a evo, bitno je imati autore koji pjevaju u rodnom kraju, koji pjevaju svome gradu, svome kvartu, svojoj domovini. O tom malo ćemo se kasnije toga dotaknuti. Dino je bio naš gost prije nekoliko emisija, Čujte i počujte. Pričao nam je malo o svom glazbenom putu. Mene samo, evo, trebao je i sada biti, trebalo ste mi reći nešto malo o vašoj glazbenoj suradnji, pa evo, kako njega nema, htio bi da mi ti kažeš nešto malo više o tome, o toj vašoj suradnji. Kakav je Dino glazbi? Pa Dino, evo, prvo da kažem, mi smo se upoznali 2015. na šovu. I, ovaj, on je pjevački jako talentiran, isto živi glazbu kao i ja. Ono, ništa drugo, samo muzika. I tako smo se mi upoznali od 2015. Imali smo zajedničke nastupe. I tako, ovaj, ja sam bio kod njega na Hvaru, pa on bio kod mene u Zadru i jednostavno smo klikli kao prijatelji, što je danas u glazbenom svijetu i nije baš lako, jer postoji neka taština, ovaj, ali ja i Dino smo baš onako iskreni prijatelji, pravi. Jel? I snimili smo taj duet Isti kaj ti, to smo dugo planirali, tili smo nešto baš što je naše snimiti, to je ta pisma, ona je jako dobro prošla. I u tom momentu smo mi shvatili da smo dobar tandem u stvaralačkom smislu. On ima empatiju za tekstove i gotovo uvijek može napraviti tekst, a može i melodiju. A ja mogu napraviti uvijek melodiju, ali i mogu uvijek, ne uvijek tekst, ali ga mogu. Tako da se nadopunjavamo u principu i dobro funkcioniramo. Evo, suradnja na ovoj pjesmi, je li bilo možda nekih neslaganja? Nije bilo, će kažem, baš je glatko išlo jer razumijemo se. Toliko se puno družimo da se baš dobro razumijemo. To je jako lijepo čuti. Pjesma Zadar zauvijek ima jedan jako lijepi spot i jako su lijepi kadrovi, poznate osobe se pojavljuju unutra. Ko je zaslužan i otkuda je ideja za to sve? Pa evo, ovaj spot sam radio sa bratom Marinom Brkljačom. On je iz Zadra također, naravno. I eto, ja sam radio s nekim ko je moj, ko dobro razumije. Uopće Zadar, ulice, ljudi, ko zna Zadar iz svakog kuta. I evo, ja sam ti ja prikazao Zadar, po čemu je on poznat, na što je on ponosan, što ga čini Zadrom, kao Zadrom, jel? I to je zapravo košarka, riva, more, Kalelarga, Donat. I ovaj, eto, ti ja sam staviti neke ljude poznate, evo, naprimjer Danijel Subašić, legenda, ovaj. I u jednom legendarnom dresu također. Da, i zapravo, evo, to je jako zanimljivo što Suba nosi dres od Kreše Ćosića, koji je on stvarno nosio na utakmicama. I evo, želim se zahvaliti Kreše Butiću, koji je također iz Zadra i koji vodi muzej zadarske košarke. I on se isto trudi da Zadar ne bude zaboravljen, povijest čuva i sve to gaji. Tako smo se udružili u tom spotu i htjeli prikazati neke stvari koje znače Zadranima, svi koji vole Zadar. I evo, Suba je u ovom spotu igra košarku, a ne nogomet. Ja sam baš htio da nešto bude naopako malo. A imao sam prilike vidjeti Subu kako igra košarku. Tako da on, vidio sam da ima talenat i za košarku, onda smo to tako malo napravili štosa i evo, pojavljaju se i mural Tomislava Ivčića u spotu. Tako da mislim da sam prošao sve neke značajne stvari. Mislim da je to to. Uvijek bih volio pitati glazbenike kada izdaju jednu pjesmu, kada ta pjesma evo i postane i hit možda, kada preslušavaju kasnije tu pjesmu, mogu li reći evo, uspio sam ono što sam htio? Pa može se reći, samo evo ja preslušavam tu pjesmu sve stalno dok ona ne izađe. Onda se čak navikneš pa više ne možeš biti, ovaj, ne možeš biti relevantan. Objektivan. Objektivan. I, ovaj, ali mislim da sam zadovoljan. Generalno uvijek postoje neke stvari koje su mogle biti jače. Ali mislim da sam zapravo stvarno zadovoljan i mislim da je to to da... Ovaj, htio sam baš da bude jedna pisma onako middle tempo koja baš ima onako jedan štih pravi zadarski. Ko što je Tomislav Ivčić mi je veliki uzor u toj priči jer on... Zadar se razlikuje od Splita i od Dalmacije po nekim stvarima u glazbi. On je onako dosta, kako bi rekao, klasičniji. Nije zabavni, nego već klasičan. Italijanski, taj neki utjecaj i htio sam da baš bude onako umjeren aranžman. Tako da evo, ja mislim da smo to postigli. Da, ali evo, općenito kad gledamo Dalmaciju, bezbroj glazbenih legendi, sami znamo, evo, recimo Oliver, Doris, ma bilo koje, evo, da spomenemo, što je to u toj Dalmaciji? No, ja uvijek kažem more, klima, sunce, nešto je u Dalmaciji, moram priznat. Ja volim sve stvarno, cijelu Hrvatsku. Mi smo, možemo biti ono, stvarno sretni, naša zemlja lipa, ali Dalmacija definitivno ima ono nešto, ne znam sad točno što je to, vjerojatno klima, more,
Klape, klapska pjesma, možda jedan dobar temelj zapravo. Nego što, pa definitivno pisma i Dalmatinci su stvarno talentirani za glazbu, ono, nevjerojatno. I mislim da imamo čak najljepšu glazbu, bez uvrede za drugima, ali mislim da imamo stvarno najljepšu glazbu. Da. Evo, rekao si, žuriš se zapravo na još jednu suradnju, na još jedan projekt sa Lukom Basijom. To je Slovenac koji je, evo, usvojio i naš naglasak, odnosno dalmatinski. Evo. I oni vole Dalmaciju. Imao sam prilike stvarno puno nastupati po Sloveniji i znam koliko dobro vole Olivera, Dalmaciju, Mladena Grdovića. To je stvarno ono nevjerojatno. I evo, imam suradnju sa Lukom Basijem, koji je velika faca u Sloveniji. Spontano smo došli na tu ideju. Surađivao sam već sa njegovim producentom Rejom i evo, sad vidit ćemo kao će to proći, ali ja vjerujem jako dobro. Da. Lijepo je kad se tako otvara to tržište, kad se stvaraju novi putevi za ostvariti sve ono što čovjek ima u sebi, da izrazi svu svoju kreativnost, da ima publiku, naravno. Evo, kratko, kako je započeo tvoj glazbeni put? Kada si počeo svirati, kada si počeo pjevati? Pa počeo sam sa 7 godina već gitaru istraživati, svirati. Moj otac je glazbenik i brat mi je glazbenik isto. Tako da ja mislim da je to meni u krvi, da sam rođen s tim. Čača mi je u muzici cijeli život, svira preko 35 godina. Tada smo odhranjeni, ja i brat od glazbe. Sjećam se, kad sam bio mali, u mojoj sobi je bilo u jednom trenutku 11 ili 9 gitara. Tako da nisam imao drugu opciju nego svirati. A i to je jedna nevjerojatna ljubav. Ono što je bitno za mene kao glazbenika i moj razvoj, što nikad me niko nije silio da sviram. Ja sam jednostavno imao veliku potrebu. Ja na dnevnoj bazi svaki dan imam potrebu svirati, ne zato što ja moram, nego što ja volim. Ljubav, i volim osjećati taj, tu melodiju. I znam sam nekad je po 7 sati dnevno provoditi na gitari. Tako da to je jedna velika potreba u meni. Vratit ćemo se na ono što smo malo prije spominjali, ta domoljubna glazba. Sad, kako, evo, preskočit ćemo zapravo svu tu jednu priču. Pitaću vas, kako zapravo potaknuti mlade ljude na takvu vrstu glazbe? Pa potaknuti ih, ne znam kako, možda kad vide euforiju, evo sad kako mi Hrvati kad nešto se osvoji u sportu, kad krene taj sport, mi smo svi ujedinjeni. Za tako jednu malu zemlju mi smo baš, evo, ja sam bio na utakmicama, kad je bila Liga nacija u Rotterdamu, bio sam sad u Berlinu, to jest u Leipzigu. I mi smo uvijek na stadionu većina, nas ima 80%, njih 20%. Tako da mi smo ujedinjeni kad treba navijati za svoju zemlju. Bilo evo sad i kad je bila Bibila za nje, pa taj doček, to sve... Pjesma je li ono što vodi čovjeka nekako? Pa da, mi jednostavno volimo svoje i mislim da kad bismo tako što više imali takvih događaja, da će i mladi onda imati veću potrebu pivati nešto tako. Možda nas to pokreće. Evo, moramo spomenuti koncert Domu mom. Bliži nam se uskoro u Zadru. Spremaš li se? Da, veselim se, već sam spreman. Imao sam priliku nastupati na Višnjiku i Višnjik je isto zahtjevna jedna publika, ali vrlo, vrlo dobra publika i jedva čekam nastupiti, otpivati Zadar zauvijek, ako to hoće smijem reći, ali zašto ne. I veselim me, bit će mi čast velika, pogotovo takvom prigodom u domu mom. To je odličan projekt kojeg ja maksimalno podržavam. Zašto je bitno da imamo i takve koncerte? Imamo koncerte svakakve vrste, ali evo, koncerata domoljubne glazbe i nemamo baš. Evo, mi na Laudato smo pokrenuli. Nadamo se da će to postati tradicija. Zašto je bitno to održati? Zašto je bitno i promovirati mlade izvođače i svu tu raskoš jedne domoljubne glazbe koju mi već imamo? Mi imamo prije svega jako dobru domoljubnu glazbu. Ja bih rekao, ne znam ko ima takvu ko mi. Tako da to je prvi razlog zašto se trebamo svi okupljati. A drugo, mislim, zašto treba čuvati domoljubne? Zato što čovjek nikad ne smije zaboraviti ko je što je. To je ono što, to je od pamtivijeka tako. Ljudi su uvijek u povijesti tradiciju držali vrlo bitnom. To je, jer čovjek kad ne zna od kud dolazi, onda se on izgubi. U životu to nije dobro, trebaš uvijek znati od kud jesi. To su neke vrijednosti koje te mogu držati u životu da budeš normalan, stabilan. Tako da
jako bitno je. Bar ja na to tako gledam. Jure, nekako brzo prolazimo kroz sva ova pitanja. Vremena je malo, pitanja je puno. Neki plan za dalje? Radiš i na albumu, je li tako? Da, evo, trenutno rade na drugom svom albumu. Već je krajnje vrijeme da se to realizira. Biće tu stvarno nekih pisama drugačijih, nekih u mom stilu i veselim se tome jako. Veseli me stvaranje nove glazbe. To je nešto što treba davati najveći značaj glazbeniku, kad imaš svoje pjesme. Tako da treba izvoditi svoje pjesme u živo i pisati svoje pjesme. To je ono što me najviše pokreće. I evo, nadam se da ću sad kroz dva mjeseca, to jest prije ove godine, izdati svoj drugi album. To je bilo moje sljedeće pitanje, zapravo kako stvoriti jednu dobru, autentičnu pjesmu? Što ti zapravo u budućnosti želiš sa svojim glazbom? Pa volio bi biti prepoznatljiv, što mislim da sam već lagano i postigao. Evo, na primjer, ispričat ću jednu priču. Kad sam bio u Rovinju na koncertu, na tonskoj probi, sklapali smo instrumente i sad prolazi jedan čovjek i kaže, ko svira večeras tu? I kaže, moj gitarista, pa Jure Berkljač, on kaže, aha, da, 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 mediteranska glazba. Mislim da je to uspjeh, kad ljudi znaju koji si ti stil, što odašilješ, i da svaki izvođač mora biti autentičan, prepoznatljiv. A da bi to postigao, moraš biti ono što jesi. Moraš razmišljati o... Moraš jednostavno, kako bi rekao, svoj um nekako pretočiti u pismu, da ljudi razumiju što želiš reći i da konkretno se obraćaš, da te slušatelj može dobro razumjeti. Da. Ali je li to jednostavan zadatak? Jer toliko je toga, more je toga, što se kaže. Nije jednostavno. Kako? Moraš biti educiran, moraš biti naslušan, moraš znaći što želiš. Moraš biti posvećen maksimalno glazbi i to je to. Gledati glazbu iz više kuteva. I moraš gledati sebe, kako ljudi tebe doživljavaju. Ja sam o tome jako puno razmišljao, na koji način mene ljudi percepiraju. Jer ja sam ko mlad, ima ideje da li ću pivati modernu glazbu, klasičnu, dalmatinsku, kako ljudi mene zapravo doživljavaju. Ljudi mene doživljavaju kao nekog mirnog i povučenog, što zapravo nisam toliko, ali doživljavaju me kao nekog emotivnog pjevača. I vrlo je bitno znati i tu perspektivu. I onda moraš naći neki svoj pravi put. Naravno, nećeš raditi nešto što ne želiš. Moraš biti to što ti jesi u gradu. Još te nisam upitao, ko je najveći utjecaj ostavio na tebe? Pa definitivno Oliver, Toše Proeski, dalmatinska glazba. Evo, slušam Ed Sheerana jako puno. Bio sam sad na njegovom koncertu. To mi je baš puno značilo, puno sam naučio i slušam stvarno puno izvođača. U redu. Jure, puno hvala što si bio moj večerašnji gost. Želim ti puno lijepih pjesama, želim ti puno obožavatelja, želim ti puno albuma koje ćeš evo predstaviti u emisiji Čujte i počujte. Hvala puno vama, pozdrav svim gledateljima. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili ovaj put uz emisiju Čujte i počujte. Ostanite i dalje uz program Laudato televizije. Do našeg sljedećeg susreta. Svako vam dobro.